raspala se zemlja naša na komadiće. Dobra sve psi rasuka. 19 mu je kucula oniš, niti pije, niti puši, djevojke ne ganja, samo svojim počitovnicama i čita. Katja, ti si nesretna zato što se ne voliš, zato te nitko drugi ne voli. I zato si u depresiji, a kad je čovjek u depresiji mora se ponašati realno, mora se zaljubiti. To ne bi li meni rekli kako živi? Kako se to može znati? Ono što večeras izgleda važno, već sutra se može pokazati potpuno bezvrijedno. Majčice, bi li mogli izmoliti tih 600 dolara za vjerni pobačaj? Ako u životu želiš nešto postići, bacaju te. To je investicija. Fjodor, gost je ovdje. Da, znam da je kasno. Slušajte, imam 20 tisuća. Ne, nisam pijaca, tebe 10 tisuća. Znam da se to ne radi preko telefona, ali ako ti ne kažem preko telefona, uopće ti neću reći. Zašto? Zato će me skratiti za glavu, jesi ikada vidio nekoga da govori bez glave! Nevjerojatno. Što? Lijepa si. Evo, daj mi se. Ali stvarno. Jes. Legneš 40 puta na dan i dobiješ 400 čistih. Nu što? Koja će mi reći da je to loše? Stigni. Da se klijent mora spustiti za 10 minuta. Inače... Opa! Kakva tragedija! Naša novorođenče sve pobilo. Zapravo sve osim mene, kao što se može vidjeti. Jedan profesor sa sveučilišta ovom osnovi rekao da je to zato što je majka pokojna vjeročka gledala previše američkih filmova. Ja ne znam. Možda će nam to naša nadiočka objasniti u svojoj knjizi.